Zabluda je, kako obično misle slabi vjernici i obmanuti vjernici, da ih riječ vodi. To je zabluda. I u toj zabludi imamo bezbroj crkava i samim time što imamo bezbroj crkava, jasno se pokazuje da se radi o zabludi. Ono što nas u stvari vodi je shvaćanje riječi. Jer krivo shvaćanje zavodi. Time lažna doktrina zavodi. Stoga ste vi ovdje ne zbog riječi ili zbog Isusa, nego zbog mog shvaćanja riječi o Isusu. Stoga vas vodi moje shvaćanje. I tako u svakoj crkvi. Stoga slijepi vođe nisu drugi nego oni koji ne vide dobro i misle da je istinito što nije i da je dobro što nije, i prokleti su koji oni što i slušaju. Jer proklet je onaj, Izaja 5.20, koji naziva istinitim nešto što je neistinito, a dobrim nešto što je zlo. Nije li tako?